Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Domoljubni koncert Dom u mom prošle subote ispunio Zagrebačku arenu do posljednjeg mjesta. O dojmovima, pripremama i produkcijskim zahtjevima u večerašnjem izdvojenom govore nositelji ovog projekta. U studiju pozdravljam Kseniju Abramović, direktoricu i izvršnu producenticu koncerta i Luku Kotlara, kreativnog producenta događaja. Dobar vam večer, dobrodošli u izdvojeno. Hvala na pozivu. U vašu kuću. Na Laudato televiziju. Gospođa Abramović, prema ovome što gledamo proteklih godina, svaki događaj koji organizira Laudato je rasprodan. Čak sam vidio jedan komentar na društvenim mrežama da bi Laudato treba organizirati doček vatrenih u buduće. Recite nam, koja je tajna uspjeha? Jedno jedino riječi. Bog. Evo. To je odgovor na sva vaša pitanja. To je zajednički nazivnik za ono što mi ovdje radimo, jer gospodinu predajemo sve u ruke, usilan trud, dakle usilan rad koji mi ulažemo u sve naše projekte. Pa evo i ovdje je 632 ljudi bilo uključeno u samu organizaciju. Mi i molimo, sve u ruke gospodinu predajemo. I jednostavno, to je to ora et labora, kako bi rekao Sveti Benedikt, pravilo moli i radi. Ajmo se vratiti nekoliko mjeseci unatrag. Kako je sve počelo, kada je uopće počela organizacija ovog koncerta? Tko vam je bacio bubu u uho? Pa ja već duže vrijeme, je li to godina, dvije, mislim, vrijeme ono jako brzo prolazi, da razmišljam o tome kako bi se napravio taj veliki domoljubni koncert, jer mislim da je ta tematika nekako u posljednje, pogotovo u posljednje vrijeme kod nas zanemarena i sve svoje odluke, pa tako i tu donosim evo ovdje gore na trećem katu u kapelici pred gospodinom, pred tabernakulom, na klecalu i ono, ponovo čujem ovo ljeto taj glas, koncert domoljubne glazbe. Dobro. I iza toga sam bila pozvana na Blatničke note dobrote koju u Blatnici organizira gospodin Mate Bulić i njemu sam između ostalog ispričala tu ideju i Mate rekao, Ksenija, to je ideja top. Evo, ja ću pomoć koliko god treba, vi samo dajte se organizaciju. Iza toga nazvala sam i Luku i rekla sam, Luka, šta ti misliš o tome? Luka je rekao, idemo, ajdemo i krenu smo. Evo, imali smo rezultat u subotu koju smo imali. Luka, vi ste bili zaduženi za kreativnu stranu projekta. Što ste htjeli postići ovaj put? Pa htjeli ono što uvijek Laudato želi postići, a to je visoku produkciju, odnosno osjećamo da smo odgovorni prema tim ljudima koji kupe ulaznice i koji nešto očekuju od nas. I želimo ispoštovati to, želimo poštovati te ljude i dati najbolje što možemo. Tako da je produkcija Laudatovih koncerata uvijek visoka i uvijek su ljudi očito prezadovoljni. Zato i dolaze na naše koncerte. Tako da jednostavno je bio cilj dati ljudima ono što žele. To smo im dali programski, a onda to sve začiniti sa visokom produkcijom i mislim da smo u tome uspjeli. Redovito vam je sad povjerena ta kreativna strana i koncerta Progledaj srcem i evo sada Dom u mom. Možete li malo usporediti koje su ključne razlike u organizaciji koje su razlike u zahtjevima? Pa izazov je bio zato što meni je prvenstveno kršćanska glazba prva i to slušam redovito i domoljubna glazba je nešto bilo novo u što sam morao ući, tako da u stvari sam postao slušan domoljubnu glazbu od 8. mjeseca kad smo počeli pričati o tome intenzivno. Ali u stvari čim počneš slušati tu glazbu, počneš osjećati tu atmosferu i sve oko toga i u stvari samo vidjeti koja je to publika i onda sve drugo lako dolazi. U stvari puno sličnosti ima produkcijskih, jako puno sličnosti, publika isto traži, produkcijski se isto traži, tako da je to jako slično. Različite su pjesme, ali ljudi reagiraju na te pjesme jednako kao što reagiraju. Malo je drugačiji koncept, odnosno drugačiji je cilj, kome se pjeva zašto, ali u suštini je to sve pod zajedničom. Ja bih samo ovdje dodala da je to sinopsis na kojima smo mi zaista radili mjesecima i zadnja verzija je 28
ako se ne varam. Jer smo puno toga dodavali i oduzimali i gledalo se koje, jer neke od pjevača i nemaju poznatu neku domoljubnu pjesmu, pa smo gledali da pjesme izvođača koji nisu bili gosti na koncertu, a ljudi ih vole slušati, da se pojave na toj listi. Pa smo onda razmišljali kako započeti, osim sa samom himnom, da krenemo onako spektakularno, ako smijem uopće koristiti tu riječ. I došli smo do toga da bi bilo lijepo započeti završnim kolom iz opere Eros onoga svijeta, i evo tu smo odabrali ansambl, folklorni ansambl Jedinstvo iz Splita, koji su zaista na toj koreografiji, oni godinama rade na tome, mislim da su jedni od najboljih izvođača tog završnog kola. Evo, neću pjevati u ovoj emisiji, u prethodnoj sam pjevala, ali meni osobno je Eros onoga svijeta, Gotovčev, to je zaista posebno, i sa cijelim zborom u kojem su bile Klapa Cesarice i vokalisti Tohijske katedrale na samom početku i cijeli orkestar, bilo je to zaista ono. I tako se krenulo, jednostavno ljude smo sa tom emocijom tog jednog predivnog i plesa i pjesmenog predivnog događaja uveli u cijelu atmosferu, i onda su ljudi očekivali i više. I onda smo morali paziti u svemu tome. Dakle, vi morate znati da su tu zastupljeni različiti glazbeni žanrovi, od popa, roka, šansona, klapskog pjevanja. Trebalo je, bilo je to problem, izazov. Dakle, mi ono, kako već znamo, na Laudato televiziji imamo male i velike izazove. Bio je to izazov, ali nakon samog koncerta zaključili smo da nije moglo biti bolje redoslijedno posloženo. Jednostavno znamo da ljudi očekuju na našim koncertima, mislim na svim koncertima, ali kad odeš na koncert Opće opasnosti, onda očekuješ da će biti nove pjesme, pjesme koje ta publika zna. Nama je ovdje raznolika publika i morali smo paziti na to da budu stvarno od najpoznatijih pjesama najpoznatije pjesme. I mislim da smo u tome uspjeli, da od prve do zadnje pjesme ljudi pjevaju, pa tako i na uvodu koji je više scenski, ljudi su i taj uvod pjevali. Znači, u stvari da od početka do kraja ljudi pjevaju te pjesme, i mislim da će ambijens Švigiju biti odličan. Gospođo Branović, zašto nam je ovako događaj bio potreban? 13. siječnja 1992. godine, znači prije 32 godine, Sveti Papa danas, tada Ivan Pavao II, prvi je priznao Hrvatsku. Vatikan nam je dao to međunarodno priznanje, i dva dana iza toga, što je upravo na današnji dan, priključile su se tome i druge zemlje. I u trenutku kad smo mi dobili rezervaciju arene, taj 13. baš smo Luka i ja razgovarali, odnosno bilo nam je nekako žao što baš nije 15. kad je Međunarodni dan priznanja Republike Hrvatske, no onda smo zapravo saznali da je to toliko dobro, jer je 13. dva dana prije to učinio Sveti Otac. I zato smo i pozvali na sam koncert apostolskog nuncija u Republici Hrvatskoj, koji je izmolio molitvu Oče naša, Zdravo Mario i Slava Ocu, i tako smo s tom jednom molitvom krenuli, i bilo je važno krenuti sa molitvom, jer je taj duh molitve donio ono što je donio. Zašto nam je sve to važno? Važno nam je zato što nekako u srcu osjetim, mislim, a i vidim i čujem i znam da domoljubne glazbe nekako nema danas na sceni, da je ona zapostavljena, da je ona nestala, i da joj se nekako daje važnost samo kad su neki važniji državni datumi, praznici, i kad evo naša reprezentacija donese neko srebro, zlato, broncu, onda se pjevaju domoljubne pjesme.
Ja mislim da bi domoljubne pjesme trebalo pjevati uvijek i u siječnju, i veljači, i prosincu, i ožujku, bilo kojem mjesecu i danu, u miru, ne samo kad su pošasti ili, ne daj Bože, rata u nekim ratnim uvjetima, jer je prelijepa naša zemlja to zaslužila. Hrvatska domovina je zaslužila da se sjetimo uvijek naši branitelji. Dakle, naši branitelji su zaslužili da im svaki dan kažemo hvala. Jer da nije bilo njih, mi danas možda ne bi sjedili u ovom studiju i ne bi imali slobodu koju baštinimo. Zato je domoljubna pjesma važna. Zato je to domoljublje važno. Iskazivati ljubav prema maloj zemlji, generalno geografski gledano na svijetu, ali zemlji koja ima posebne ljude. Evo, mi vidimo i ovih dana što se događa u rukometu, što se događa u vaterpolu. Imamo uspjehe na toliko polja, ne samo sportskih, nego znanstvenih. Baš su naši Hrvati nekako posebni ljudi. Mi moramo reći hvala za tu zemlju, hvala braniteljima, hvala dragom Bogu, hvala svima koji su utkali bilo svoj koji doprinos. Hvala, ne znam, divnim medicinskim sestrama, bolničarima, liječnicima, doktorima koji znamo u kakvim uvjetima danas u Hrvatskoj rade. Ma hvala svima, hvala svim Hrvatima i Hrvaticama, hvala onima koji su tu i oni koji nisu tu, koji su otišli, ali će se vratiti jednog dana. Ja vjerujem da će se vratiti. I hvala svim majkama koje rađaju djecu, jer kako je predivno rekao Marin Periš na koncertu, pjeva domovini i volje domovinu znači rađati djecu. Evo, taj cijeli koncert, ja bih rekla, on je puno više od koncerta. On je jedan projekt koji se nadamo da će krenuti u tradiciju i da će takvi koncerti poticati ljude na zajedništvo, dakle na povezivanje sjevera, juga, istoka i zapada, jer nam treba zajedništvo. Ne smijemo dopuštati da nas razbijaju, razdvajaju, jer znamo tko onda vlada. Trebamo se držati zajedno i ja mislim da zajedno možemo puno više, jer zajedno smo jači. Povratna informacija s koncerta, oni koji su bili, je izrazito pozitivna. S jedne strane, oduševljenje onih koji su bili, s druge strane, žal onih možda koji su bili spriječeni doći. Što ste vi proživljavali ta 3 sata koncerta? E, sad bi trebali jedno nekoliko emisija snimiti o tome, ne znam koliko minuta imamo. Ja ću to probat sažeti u nekoliko riječi. To je... prije svega zahvalnost dragom Bogu, jer da nije njega nekako i da ne osluškujemo svi mi što nam on govori i da ne surađujemo toliko sa njim i da se ne molimo. Evo, mi smo prije samog koncerta za sve izvođače i organizaciju imali svetu misu odmah u crkvi preko puta arene i cijelo vrijeme smo molili, molila se i devetnica svetom Josipu. Dakle, ta jedna beskrajna zahvalnost dragom Bogu, jer ja mislim to jedinstvo koje se dogodilo te večeri možemo jedino ako nas dragi Bog tako zagrli. Hvala. Onda sam osjetila zahvalnost svim ljudima koji su došli, jer kupujući ulaznicu, je, podmireni su troškovi produkcije, ali kupovinom ulaznice pomaže se i Laudato televiziji. Zato sam bila zahvalna svim ljudima koji su došli na koncert. Dakle, došli su zaista iz različitih krajeva, autobus iz Beča, iz Frankfurta. Došlo je 5 ljudi iz Australije, iz daleke Australije. Evo, to me posebno ganulo. Na nekoliko pjesama baš sam onako i suzu pustila, evo, moram izdvojiti. To je bio jedan trenutak atmosfere kada je klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj zapjevala Ratnike svjetla, poznatu pjesmu od Marka Perkovića Thompsona. Kada su u areni se zapalili mobiteli, ti mobiteli su zapravo bili kao jedan znak zapaljenih svijeća za sve one poginule branitelje. Uhvatila me ta jedna prekrasna emocija, ganuća,
i slušajući riječi, dakle, da ne zaboravimo i da ne okrenemo glavu od grobova onih koji više nema, nego da ih ono nosimo u srcima uvijek i zauvijek. Evo, i sad me ta emocija hvata. I dakle, jedan silan ponos. Ponos, evo, toliko puta sam si ponovila, evo, to je naša Hrvatska, to je moja Hrvatska. I onda jedna velika zahvalnost, jedna beskrajna zahvalnost djelatnicima Laudata. Jer nas je ovdje 50 koji radimo na ovom bojnom polju. Ja moram nazvati to bojno polje. Dakle, svaki djelatnik Laudata. Dakle, tu nisu samo Luka, nije tu samo Ines, nije tu samo Vedrana, nije tu samo Katarina, da ne nabrajam sad sva imena. Dakle, svaki djelatnik našao je, Luka je to sve prekrasno rasporedio, svako je imao tu svoj zadatak i to nije bilo pitanje je li je 3 ujutro, je li je 5 ujutro. Svi su toliko dali sebe i mislim da svi zajedno, evo to mogu Luka reći ovdje na Laudatu televiziji, svi zajedno smo u srcima osjećali jedan veliki ponos jer mi maleni, nas tako malo, na jednoj maloj televiziji, u jednoj velikoj priči dali smo sve, dali smo cijele sebe. Spomenuli ste od kuda su ljudi dolazili, rekli ste, dakle, bila je cijela Hrvatska tamo, ali i ljudi iz dijaspore. Međutim, ako pogledamo i demografsku strukturu, posjetitelja zaista je bilo svega. Od mladih ljudi, mladih obitelji do onih iskusnih, kako je Marin Periš rekao politički korektno, cijela Hrvatska. Da, to je bilo izuzetno ganutljivo gledat roditelje, očeve koji su na svojim ramenima držali dječicu. Još onda kad su ta dječica bila zamotana ono, u našu hrvatsku zastavu. To je bilo top. To je bilo top over the top. Mislim, i u vašem videu koji ste vi radili, Rilu, jel, da smo nekako Rilsa radili, a postoji ono jedno dijete koje se drži za ogradu i onako gleda, pjeva, vidim u okicama. Dakle, mi od malih nogu moramo svojoj djeci usađivati prave vrijednosti, moramo im pjevati i pričati što znači domovina, što znači Hrvatska koju smo mi stoljećima smo čekali da dobijemo svoju domovinu. Evo, nema veće sreće, mislim, za mene osobno i mislim za sve nas, kad vidimo djecu. Dakle, drago nam je vidjeti i moju generaciju, kako je Marin rekao, iskusnih, ja ću to reći, onih koji se osjećaju mladima u srcu bez obzira na svoju starosnu dob. Dakle, bilo je to od 7 do 77, ono što se kaže, i mlađih od 7 godina je bilo. Evo, to je, dakle, to su naše vrijednosti, to je obitelj, to su majka, otac, baka, djeda. Koliko sam vidjela baka koje su za ruke držale svoje unuke, djedova, mislim, evo, to je Hrvatska, ljudi, to je Hrvatska. Držimo te naše vrijednosti, ne samo na koncertu, držimo ih u obiteljima, molimo zajedno. Evo, ja ako mogu apelirati, ljudi, pokušajte moliti u svojim obiteljima, jer obitelj koja moli zajedno, ostaje zajedno. Evo, i njegujmo tu ljubav prema domovini, nemojmo to nikad zaboraviti. Pričajmo, ako već nema dovoljno u nekim udžbenicima ili u školama, pričajmo svoje djeci o našim braniteljima, pričajmo svoje djeci o Domovinskom ratu, pričajmo kako jedna mala zemlja koja nije imala niti vojsku, niti dovoljno oružja, ali imala je vojnike sa srcem, pričajmo svoje djeci kako su ti ljudi donijeli nama slobodu i kako su dali svoje živote. Te priče moramo pričati, s tim pričama moramo živjeti i one ne smiju past u zaborav. I zato koncerti, zato koncerti. Evo, nek se u svim gradovima organiziraju, neka se ujedini Hrvatska. Nemojmo, ljudi, biti ujedinjeni samo kad osvojimo neko zlato, srebro, kad volimo svoje reprezentacije. Evo, i gospodin Dalić je bio sa nama i na svom Facebooku je objavio nekoliko videa i bio je sretan i ponosan i bio je dio te priče. Dakle, ne samo kad su prigodni trenuci, cijelu godinu, cijeli život treba živjeti cijeneći slobodu.
Luka, je li bilo jednostavno doći do svih izvođača i kakve su bile njihove reakcije na ovaj koncert? Pa mislim da je bilo jednostavno doći jer svi ti izvođači osjećaju to domoljublje i bili su u stvari ponosni da mogu sudjelovati u našem projektu koji u stvari okuplja i koji u stvari je cilj to zajedništvo u domoljublju. Tako da svi izvođači imali smo ih jako puno jer ih je jako puno ih htjelo doći i još, ali jednostavno koncert je toliko stane u 3 sata i ne možemo više, ali zato ćemo imati i druge koncerte. Tako da jednostavno stvarno su svi bili ponosni i to se vidjelo i njihovim dolaskom na probe, već se vidjela ta ponosa, pogotovo u samom koncertu. Jednostavno vidjet ćete i na snimci koju ćemo uskoro prikazati kad napravimo postprodukciju i sve uskoro nakon za 2 mjeseca otprilike. Najavit će, možemo reći, može to biti ekskluziva ove večeri. Može. Evo. Znači na uskrsni ponedjeljak će biti premijera snimke koncerta Domu mom iz Arene Zagreb. Tako da na toj snimci oni koji nisu bili na koncertu, koji nisu vidjeli te reakcije i na licima izvođača taj ponos, mislim da će vidjeti na uskrsni ponedjeljak na snimci koncerta na Laudato televiziji. Hoćemo li imati možda DVD, neki materijalni zapis koji će se moći kupiti? O tome razmišljamo, ma DVD-i su nekako postali. Vidjet ćemo, će to biti možda neki USB stick ili nešto, ali... Ali album sigurno. Luka, još samo po kojem ključu je biran repertoar? Pa po ključu najpoznatijih, najljepših domoljubnih pjesama u Hrvatskoj. Jednostavno. Vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Morali smo dobiti atmosferu da ne samo izvođači, ne samo mi da budemo ponosni, nego da budu i ljudi ponosni kad dođu tamo. Jer, kao što je gospođa Ksenija rekla, izgubi se to kroz godine. 30 godina je prošlo. Sve se to nekako splasne, taj doživljaj. Mislim da smo to u subotu vratili ljudima, taj osjećaj ponosa. Ako tu se samo smijem nadovezati ono što smo još željeli, željeli smo ovim koncertom potaknuti autore da skladaju nove domoljubne pjesme, a isto tako potaknuti između ostalog i mlade izvođače da izvode domoljubne pjesme. U jednom trenutku kada smo složili sve izvođače koji će pjevati, onda smo vidjeli preko 50, preko 60, preko 70 i onda smo definitivno idemo zvati mlade izvođače, tako da njih 5 otpjevalo Moje lijepoj zemlji Hrvatskoj i bilo mi ih je prekrasno vidjeti. To su dakle mladi izvođači koji postaju sve afirmiraniji na našoj glazbenoj sceni i bilo mi ih je prekrasno vidjeti, pogotovo i na kraju u mojoj domovini kad su neki od njih i predvodili, iako su svi skupa zajedno na koncu pjevali. Da. Gospođo Abramović, nositelji projekta tradicionalno su zaposlenici Laudato televizije. Njih ste već spomenuli, njima ste već zahvalili. Kome još treba javno zahvaliti na uspješno održanom događaju? Pa, zahvala ide definitivno svim izvođačima, svim glazbenicima, cijelom orkestru pod ravnanjem gospodina Ante Gele. Evo, njima zahvaljujem. Zahvaljujem definitivno, veliki teret produkcije podnijela je tu Ivas grupa, Nikša Madiraca. Nikša, hvala puno. Zaista, on je bio tamo i danima i noćima sa nama. Zahvalila bi cijeloj Areni Zagreb na čelu sa gospodinom Sretanom Šarićom. Zaista svi djelatnici, svi direktori bili su nam dostupni kad god je to trebalo. Zahvalila bi zaista i tvrtki Eventim preko koje su se kupovale ulaznice, preko koje se kupuju i dalje ulaznice za sve naše koncerte, jer to, ja ne mogu reći da je to bila samo usluga ugovorna koju smo mi dogovorili, koja je izvršena i plaćena i s jedne i s druge strane. A ti ljudi, ja ne mogu opisati, evo Tena, to je jedna posebna osoba koja je s nama bila u non-stop komunikaciji, posebno, mislim, dan i noć, 24 sata, mail noću, danju, kada god. Zato moram ovdje istaknuti grupu Eventim. Zahvala bi također udruzi veterana vojne policije, gospodinu Ađiću. Oni su se sami ponudili da će pomoći koliko god treba u ovom dijelu security, iako je tu bilo i službeno osiguranje. Zahvalila bi generalno našem generalnom medijskom pokrovitelju Večernjem listu
I evo, tu je bilo još jako puno ljudi. Ja imam tu cijelu listu ljudi, ali da nam se misija sad previše ne oduži. Evo, dakle, hvala svima, svima, svima koji su na bilo koji način ugradili sebe. Hvala svima onima koji su došli. Hvala onima posebice koji su putovali i kilometrima prošli da bi došli. Jer u taj petak je puhala bura. Mnogi su dolazili grupama, autobusima iz pravca Splita. Išli su skroz. Moralo se ići okolo i ne znam kako je vrijeme. U subotu je bilo sunčano, bilo je hladno, ali evo hvala ono što sam već rekla, gospodi iz Australije. Mislim da je njihova udaljenost je nekako srazmjerno najveća. Možda čak kad bi sve kilometre svih zbrojili, njihova bi bila možda čak i najveća. I bez obzira što sam već jedan put rekla, opet ću reći, dragi moji ljudi, Laudato televizije, evo tu su i snimate iza kamera, tu imamo ekipu je u realizaciji, dragi Luka, dragi svi, da sad ne idem sa svim imenima, voli vas vaša Ksenija. Nemate puno vremena za odmor, slijedi nam svibanj i slijedi nam Progledaj srcem, što nas čeka, to 10. jubilarni. 2014. godine, dakle, ideja koncerta Progledaj srcem bila je vrlo jednostavna. Prije svega idemo reći ljudima, dogodit će se televizija sa kršćanskim vrijednostima, kako i mnogi od Milja znaju zvati danas, dogodit će se katolička televizija u Hrvata. Iako nisu nam mnogi vjerovali, o tome bi opet mogli jednu cijelu emisiju, pa ću se vratiti na kolosijek. Dakle, Progledaj srcem tog 27. Mislim da je bio 27.11.2014. godine, najavio je Laudato televiziju koja je krenula 20 za Božić, godinu dana iza toga 2015. godine. I tad nam je došla jedna od televizija, evo to ću sad ponovo ponoviti, i pitali su kako vi vidite daljnji razvoj duhovne glazbe, jer smo time htjeli dati apsolutno podršku duhovnoj glazbi, koja je također kao ova domoljubno rodoljubna možda bila zanemarena u medijima. I onda sam je rekla, pa evo vidim Cibonu, vidim Maksimir, ne, vidim Cibonu, vidim Dom sportova, vidim Arenu i vidim i Maksimir. Evo, nadam se da to tako kako sam vidjela tad za duhovnu glazbu, da će se to desiti i sa ovom, da će se to dogoditi i sa ovom domoljubnom glazbom. Ove godine imamo jedno posebno iznenađenje zato što je 10 godina. Imali smo tu pauzu zbog korone, pa to ne možemo zvati i 10. nego 8. koncertom. Imaćemo duhovnu obnovu. Dakle, evo, možemo sada to već reći, iako ćemo mi sa najavom ozbiljnom krenuti idući tjedan, gdje ćete dobiti detalje o svemu. Imat ćemo, razmišljali smo o tome da li raditi samo duhovnu obnovu ili koncert, pa su neki bili, joj, dajte nam duhovnu obnovu, bilo jako lijepo prošle i pretprošle godine. Onda ipak je koncert, ipak je nam to 10 godina. Onda smo napravili jedan kompromis, sve smo spojili u jedno, sve će se raditi 3,5 sata, počet će u 18, bit će duhovna obnova jedan jako dobri bend, o tomu idući tjedan. Jedan jako dobar svećenik, o tomu isto idući tjedan. Sat vremena, onda opet sat vremena, isto jedan jako dobar izvođač na našoj duhovnoj sceni, pa jedan jako dobar svećenik. I onda dalje, Luka, idu jako dobri izvođači, iznenađenja, ali možemo reći, evo sada imamo i te neke ekskluzive, iako čini mi se da smo negdje čak i rekli, u goste nam dolazi David Hamilton, on je veliki i poznati producent u Nashvilleu koji radi orkestracije za Andreju Bocellija, za Michaela W. Smitha. Dakle, veliki glazbenik i umjetnik koji će dirigirati cijelim orkestrom, a u orkestru će biti
Zagrebačka filharmonija, dakle njih 63 i plus osmero osnovno iz našega benda. Evo imat ćemo 25 pjesama, od toga 14. Možete zamisliti harfe, citre, ne samo violine i viole, nego ja bih to nazvala jednom rajskom glazbom. Dakle, ljudi, ulaznice za Progledaj srcem, donje tribine su raspredane. Gornje tribine ostalo još malo, ima mjesta na parteru. Evo, požurite se, kupite ulaznicu, a onda, evo kako smo i najavili sad u areni, 30.11. dvorana na Višnjiku, velika dvorana Krešimira Ćosića. Ulaznice su već u prodaji, vidim da su se već krenule prodavati. Imate samo još 11 mjeseci, to nije puno vremena. Nemojte nas samo zvati ili da nam se dogodi situacija. Zadnjih 7 dana, sad pred koncert koji je na koncu rasprodan, toliko su nas zvali za ulaznice. Evo, molim vas, pomozite nama da se možemo malo više posvetiti ovim organizacijskim stvarima. Ulaznice kupite na vrijeme dok ih ima. U Zadru isto radimo jedno veliko iznenađenje, kako je tamo dvorana je okrugla. Sam stage, samu pozornicu stavit ćemo u sredinu. Tako da to se pokazalo sad i u areni kad smo imali prošloga svibnja. To jedno neprekinuto zajedništvo kruga je stvarno veliko. I tamo ćemo se zagrliti, opet ćemo se zagrliti, a onda razmišljamo već i o gradu za 2025. Već imamo nešto u planu, ali evo, nećemo još reći. Ne smijemo sve reći. Moramo još koju emisiju napraviti. Moramo još koju emisiju, da. Luka, za kraj, znamo li nešto o konceptu u Zadru ili to još nećemo otkrivati ili se još ne zna zapravo sve u povojima? Pa nećemo još otkrivati. Mm-hmm. Tek sad, u stvari, mislim, mi smo već krenuli razmišljati o svemu i dok smo i ovaj organizirali, a da ne govorim da ove godine imamo 3 koncerta u našoj organizaciji, tako da smo malo narasli, ali u stvari uživamo u tome, uživamo raditi na koncertima, zato što jednostavno živiš za taj trenutak, ne da sve završi, nego živiš za taj trenutak da počne ono što pripremaš određeno vrijeme. Tako da sigurno će biti dobro, jer u Laudatove produkciji su koncerti uvijek odlični, što se pokazalo i što se pokazuju rasprodane naše arene. Tako da sljedeće Progledaj srcem, ali do tada organiziramo i jedan i drugi, razmišljamo i jednom i drugom koncertu. Ono što razmišljamo, obzirom da je dvorana na Višnjiku duplo manja od one arene, od ove arene, možda 2 koncerta u Zadru. Samo da znate, mi smo rezervirali još jedan datum, ali o tom potom. Možemo, evo za kraj, možemo li se onda nadati da će još jedan događaj postati tradicija u Hrvatskoj? Prije svega je uvijek treba nada i treba se nadati, ali moramo imati vjeru. Dakle, ja vjerujem, Luka vjeruje, mi ovaj dio, uži dio organizacijskog odbora vjeruje da će to postati tradicijom. I molit ćemo se na tu nakanu, ako je to Božja volja, Bogu je sve moguće, Bog premjesti evo jednu planinu s jedne strane na drugu stranu, kako ne bi mogao i ovaj koncert učiniti da postane tradicionalnim. Samo Bog treba pomagače na ovoj zemlji. Mi moramo svi otvoriti svoja srca i gledat u nebo, gledat u brata čovjeka, zagrlit se u tom zajedništvu, ostati zajedno i evo, ora et labora. Mislim da imamo super ekipu, odnosno imamo ljude koji žele to. Imamo super ekipu ovdje na Laudatu koji su sposobni, spremni, voljni raditi takve stvari, tako da mislim da ništa nam ne stvara prepreku da bi postalo tradicionalno. Da, jer i Laudato televizija, to je zaista Božja kreacija i Božje čudo, jer tako smo krenuli maleni i mnogi nisu vjerovali. Evo, mi jesmo i evo i dalje rastemo. Pa tako, samo želim reći da dobro je činiti dobro i imamo mi onu svoju krilaticu Laudato TV, dobro mijenja sve i počnimo, idemo ljudi krenuti ono, u svojim sredinama, raditi male stvari, raditi dobre stvari, u svojim obiteljima, idemo biti zajedno i ono što sam uvijek govorila, evo mogu i sad ponoviti, što je jako važno mijenjati sebe. Da ne idemo toliko sa kritiziranjem i kritikama drugih, nego ono, mijenjati sebe
I kad smo mi promijenjeni, kad smo mi drugačiji, kad smo mi radosni, koliko god je bilo teško, pazite, mi sad ovdje i pričamo, ja se i nasmijem, ali križni put je ovo veliki kroz koji mi prolazimo. I tu su i teškoće, i izazovi, i zdravstveni problemi, i financijske situacije izazovne koje moramo rješavati. Ali ništa nam nije teško, zato što znamo plodove. Evo, ovo su plodovi. Dragi ljudi, neka vam ništa ne bude teško. Radite, molite, čuvajte te jedinice, one osnovne jedinice, a to su naše obitelji. Najvrednije što nam je Bog dao, držimo te svoje obitelji na okupu i radimo svako koliko god može u svojim sredinama, najbolje mijenjajući svoja srca i same sebe, i onda ćemo biti jedno veliko srce, jedna velika duša u malenoj zemlji Hrvatskoj, i nećemo dopustiti nikome nikada da nas razdvaja, i reći ćemo: neka vide da nas ima. Svaka moja odjava je suvišna nakon ovoga. Hvala vam na gostovanju Izdana. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Ostanite uz program Laudato televizije i ostanite uz kadrove sa subotnjeg koncerta koji nam slijede. Lako vam noć. Opet nešto jedinstveno, originalno i dosad neviđeno. U vrhunskoj organizaciji produkciji Laudato televizije dogodilo se prvi put u Hrvatskoj, u dvorani Arena u Zagrebu. Prvi mega spektakularni koncert hrvatske domoljubne glazbe, Domu mom, okupio je 18.500 posjetitelja iz Hrvatske i inozemstva, koji su 3,5 sata punih srca i duša pjevali našoj Hrvatskoj i kao balzamom dragali dušu našeg napaćenog naroda snažnim i dirljivim pjesmama o ljepoti i duhu lijepe naše i Hrvatima. Pa ovaj koncert Domu mom je zapravo pravi spektakl. Rekao bih da će ući u povijest kao koncert koji je održan ovakvog karaktera, dakle domoljubnih pjesama ovdje u Areni Zagreb. Velika nam je radost, velika nam je čast da mi kao pripadnici pobjedničke Hrvatske vojske okupljeni u klape Hrvatske ratne mornarice smo dio ovog događanja. Ovo je večer zajedništva hrvatskog naroda, kako ovog u domovini, tako onih Hrvata iz dijaspore i naravno iz Bosne i Hercegovine. Koncert smo započeli s pjesmom Ratnici svjetla, koja je zapravo posvećena svim poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima koji su dali najviše što su mogli za slobodu, za dar slobode koji danas uživamo. I mislim da moramo biti svjesni toga i da moramo svojoj djeci prenositi te vrijednosti, vrijednosti s kojima smo rođeni, vrijednosti našeg hrvatskog identiteta. Napokon neki domoljubni koncert u našoj prestolnici, znači u gradu Zagrebu. Bilo je super. Napokon nešto što nije onako sa istoka, samo Hrvatska, eto. Domoljublje se ne uči, domoljublje tu i to je to. Srce mi je kao katedrala, neka najveća katedrala na svijetu. Baš sam nekako sretna i ponosna, jer eto, mi maleni organizirali smo ovako jednu veliku stvar za našu prelijepu domovinu. Prelijepo nam je bilo, zbilja srce ispunjeno. Lijepe pjesme, domoljublje, nemam riječ, evo, svi smo bili sretni. Sami taj dojam, ti ljudi i ta mladost naša koja je prekrasna, koja zna sve pjesme, koja je vesela. Mislim, ja sam ipak gospođa u godinama, ali uživala sam koliko u koncertu, toliko u toj našoj mladosti i ljepoti njihovog pjevanja i uživanja. Još sam pod emocijama, srce kuca su nasata. Kad se smiri, bit ću svjestan da je ovo jedan od najljepših događaja u mom životu. Srce me povuklo da dođem tu i morao sam ispoštovati to. Svaki dan slušam naše poznate izvođače. Jednostavno, bez naše glazbe ne mogu funkcionirati.
Nakon duhovnog buđenja koje je pokrenila po održavanju koncerata suvremene duhovne glazbe u velikim dvoranama u Hrvatskoj, producentica Ksenija Abramović sada čini dodatni i korak više u misiji Laudato televizije u povezivanju hrvatskog naroda u domovini i svijetu po megakoncertu domoljubne glazbe kakav Hrvatska još nije doživjela, pokazujući i ovakvom domoljubnom budnicom koja ohrabruje, izaziva trnce i najdublje emocije, koje su vrijednosti nosive i što je bitno u životu jednog naroda i zemlje. Koncert Domu mom, kako nam i samo ime kaže, želimo se svi vratiti domu svom. Mi jesmo mala zemlja, ali u duhu smo jaki i teško da nas se može slomiti i ne damo se. Ovo je koncert, ja bih rekla, festival zajedništva, ljubavi, radosti, zagrljaja. Kad sam vidjela te ljude, te osmijehe, tu mladost, tu radost, i onda mi dođe onako u srce, ma da, to je moja Hrvatska, za ovo vrijedi živjeti, za ovo se vrijedi žrtvovati. I koliko god bilo teško raditi ovako velike događaje, ništa nije teško kad vidimo tu mladost i radost na ljudskim licima. Volim ovu zemlju, volim ovaj jezik, volim ove ljude. Volim hrvatsku pjesmu, hrvatski narod, evo, i sve ljude dobre volje. Ima nas desetak, volimo pjevati, družimo se, kad god se družimo pjevamo naše hrvatske pjesme. I vidjeli smo plakate ljetos i odlučili smo da ćemo kupiti karte i evo, podržati ovaj lijepi koncert. Volimo da to i naša djeca pjevaju, da slušaju i pokušavamo, odnosno pjevamo, mi to pjevamo i slušamo u svojim obiteljima, na našim feštama, našim rođendanima. Zato da se budi, hvala im na svemu. Slobodni smo ljudi. Odlično, savršeno, i nadamo se da će to biti tradicija i da će biti svake godine. Evo, volimo slaviti i volimo Hrvatsku. Kad se izlazi nikako da ne čuje se te pjesme, ovaj, nažalost, a ovdje ćemo baš mi je drago da ćemo ih čuti danas ovdje. Dom i domovina, evo, to je u našem jeziku zapravo identično, to su istoznačnice, a time želimo upravo počastiti svoj narod i pripadnost njemu i naše zajedništvo koje trebamo gajiti i na koje ne smijemo zaboraviti, ne samo kada je teško, evo, dođu potresi, dođu katastrofe, dođu, evo, te velike i male neprilike, trebamo se s time nositi, a to je uvijek tako da nam vjera i domoljublje mogu pomoći. Zajedništvo, zapravo pokazati koliko nam je drago, evo, da imamo tako lijepu domovinu, da možemo, evo, i zajedno i slaviti Gospodina za sve ono što nam daje na poseban način, evo, i kroz predivne pjesme koje su otpjevane, koje se pjeva i koje će se pjevati o našoj domovini. Mi svi dolazimo, rađamo se u jednoj obitelji, u jednoj domovini, u jednom narodu, i to je stvarno nešto što je važno, ali u ovom kontekstu, znači, to nas onda, ta ljubav prema domovini, ona nas otvara zapravo i pa ono, prema onoj konačnoj domovini prema kojoj idemo, jer domovina naša je na nebesima. Koncert Domu mom održan je 13. siječnja, baš na dan kad je Sveta Stolica priznala Hrvatsku i po tom činu prednjačila među zemljama koje su međunarodno priznale Hrvatsku prije 32 godine. I tako potvrdila, evo, stoljetne veze koje je Hrvatska imala sa Svetim Ocem Papom i sa Svetom Stolicom, tako da je i tu potvrđeno da je domoljublje dio naše vjere. Jer je upravo na toj vjeri sazdana naša nacija i naše postojanje, nadamo se, ne samo u prošlosti, nego i sadašnjosti i budućnosti. Navršile su se točno 32 godine otkako je Vatikan priznao neovisnost Hrvatske. Neovisnost služi ostvarivanju bratstva, a ono bi trebalo biti glavna svrha za življenje poput jedne obitelji. Isto tako, obitelj treba biti otvorena, a ne zatvorena u sebe. Ova zemlja je slika domovine koja nas sve jednoga dana čeka,
Svi smo na putu prema njoj i pozvani smo na ovoj zemlji tražiti svrhu i nebesku stvarnost u koju ćemo ući. Pa ono što smo primili kao dar od Gospodina sigurno uz naš život je i mjesto u kojemu živimo, zajednica u kojoj živimo i mi ćemo reći sada i domovina. Ljubav prema domovini i zajedništvo čini mi se da su dva težišta koja trebaju biti važna u našem djelovanju, u našem životu i naravno za nas koji smo vjernici i vjera u Boga i zajedništvo koje gradimo i kao crkva i kao cijela zajednica društva koje voli domovinu u kojoj odrasta, u kojoj djeluje i u kojoj zapravo gradi zajedništvo i ljubav. Ja sam rođen ispod plavog neba, ti se žita slavom je zlade, ti prolazi i sada i brava. Sudjelujući u ovom koncertu, promatrajući, često su mi navirale suze, iskreno ću to priznati, i kao da sam u nekim 90. godinama, godinama ponosa i slave. Nismo znali da ćemo ponovno doživjeti ovakav jedan pozitivan, nacionalni, katolički, hrvatski naboj koji se uistinu na ovom koncertu osjetio. Uistinu je večeras lijepo bilo biti Hrvat. Bilo nam je ekstra. Bilo nam je najljepše zbog naše djece ove, koji su uživali u koncertu i koji su napokon vidjeli da ima i nas Hrvata. I ovakve stvari treba ponoviti češće radi naših hrvatskih malih obitelji koji se vesele ovome i ponavljajte ovo više puta. Najbolji koncert ikada, bila sam na jako puno koncerata, svjetskih pjevača i svašta, ali ovaj nezaboravan. Između Londona i Hrvatske sam, ali došla sam ovdje zato što pola milijuna Hrvata se iselilo. Moramo dokazati da nas ima i da nas neće uništiti. Hrvati, domoljubi, 13 stoljeća nikad nas neće pregaziti kogod pokušava. Sjećam se dočeka hrvatskih branitelja na trgovima, jedan sam čak i vodio u Koprivnici i kad god bi se zapjevale domoljubne pjesme, pjesme koje su držali naš narod, ali naše branitelje na frontu, to bi bio jedan poseban osjećaj, poseban zanos. Kad smo dolazili ovdje do arene, vidjeli smo puno automobila s različitih strana Hrvatske i evo, na neki način smo sretni i radosni da imamo priliku svjedočiti, nadamo se, jednoj novoj tradiciji, jednom novom trendu u hrvatskom društvu, jer mislimo da je ovako nešto jako potrebno hrvatskom društvu, poglavito mladim ljudima, poglavito mladim generacijama, mladim osobama koje jednostavno nisu imale priliku svjedočiti nekim povijesnim događajima, ali zato mi imamo dužnost i obvezu njih podsjećati na sve to i prenositi im ono što nosimo u srcu, a to je ljubav prema Hrvatskoj. Glazba je nešto što, sjetimo se, prije 30-ak i nešto godina bila vrlo važna našim braniteljima, našim svim ljudima koji su branili domovinu u nesretnom ratu. Prema tome, pišite lijepe pjesme, imate motiva za pisati upravo ono što je najljepše u Hrvatskoj, a to je ljepota. Slavonije, Dalmacije, Like, Gorskog kotara, Istre, pišite, pronalazite nove tekstove, nove taktove, lijepe glazbe. Koncert Dom u mom u brojevima, 25 hrvatskih izvođača, odnosno 150 glazbenika na pozornici u obliku slova V, simbola pobjede, te 630 ljudi u organizaciji. Koncert je počeo hrvatskom himnom i molitvom koju je predmolio apostolski nunciju RH Giorgio Lingua, Domovina je majka, a u zajedničku interpretaciju izvođača i publike uvela je pjesma Zdravo djevo, vokalista Trogirske katedrale, posvećena Majci Božjoj, kraljici Hrvata, uz čije su blagdane ostvarene najveće pobjede hrvatskog naroda u povijesti, koja nas blago, a moćno stoljećima štiti svojim zagovorom. Dubinski prodor ponosa i emocija odmah u startu izazvao je ples završnog kola iz opere Eros onoga svijeta Kuda jedinstvo iz Splita.
ovaj divan spoj tradicije starijih ljudi, kolega, stare glazbe, mlade, dokazuje koliko smo u stvari mi divan narod i divni ljudi. Prevelika je emocija koja se u stvari teško objasni, ali izlazak iz ove dvorane u stvari, ja mislim, svakom čovjeku daje ono dostojanstvo. Treba li nam u Hrvatskoj još više domoljubnih pjesama? Pa mislim da imamo malo sada nestašicu toga. Jedno vrijeme smo imali hiperprodukciju, svi smo bili oduševljeni tim pjesmama, to se pjevalo, međutim sad je to sve palo u zaborav i nakon dugo vremena evo napokon nešto da se to opet pokrene i da se dogodi taj trenutak da osjećamo svi taj hrvatski naboj. Jedno je sport još donekle nam tu dao tu priču, ali kad bi izuzeli sport, toga apsolutno više ničeg nije bilo. Ovo je nešto predivno. Ja vjerujem da će, ovo je sad početak, ali očekivanja su dosta velika i nekako u srcu osjećam da je ovo trebalo još puno, puno prije napraviti. Jednostavno, dugo vremena nismo imali nešto ovako koje bi nas okupilo i koje bi pokazalo jedno jedinstvo po pitanju nacionalnog naboja, po pitanju osjećaja domoljublja. I mislim da je ovo za Hrvatsku i za sve nas vrlo značajan trenutak i vrlo lijepi koncert. Zapravo se među mladima dosta sluša i domoljubnih pjesama, što dokazuje ovaj koncert, jer bilo nas je dosta, mislim nas mladih, i nadam se da će se nastaviti dolazak ovako mladih osoba na ovakve koncerte. Dojmovi su izvanredni, organizacija je bila vrhunska. Baš komentiramo da nam je koncert prošao kao da je trajao 10 minuta, a to dovoljno govori. Odlično, nemam riječi. Mislim da mi je najbolji koncert u životu. Evo. Uvijek tražimo tak nešto što ima veze sa domoljubljem i onak, rijetko tog ima, i onda evo, skupio sam ekipu i otišli smo. Baš u ovoj godini održavanja velikih europskih prvenstava u nogometu, rukometu i vaterpolu, osobita erupcija oduševljenja nastala je za vrijeme pjesme Igraj moja Hrvatska Zaprešić Boysa. Tada su se na video zidu izmjenjivali prizori vrhunskih sportaša iz Hrvatske koji su osvojili najveće svjetske uspjehe i olimpijska odličja, te po sportu pronose ime Hrvatske svijetom. Evo, prelijepa večer u Zagrebu, u areni, 20.000 ljudi, 20.000 Hrvata uživa zaista u domoljubnim pjesmama. Evo, uživam i ja, prelijepo, jedna lijepa atmosfera, zajedništvo i zaista cijela Hrvatska je ovdje. Čestitam na organizaciji ovoga koncerta, ovoga jednog spektakla i zaista prelijepo. Ponosan, sretan sam ovdje. Postoji zajednica gdje smo svi jedni radi drugih, jedni zbog drugih. Tako da evo, ovaj koncert, vjerujem i radujem se da će spližavati ljudi, da će raspoložiti, da će se evo, ljudi u tom zajedništvu i poznavati, i dobro je naći se u ovakvim prilikama i prigodama da se možemo zajedno i družiti i proveseliti, podržati jedni i druge. Podržali su se Hrvati i kucali u jednom taktu sa sjevera i juga Lijepe naše, istoka i zapada, pjevajući Lijepa li si, kao i u završnoj izvedbi pjesme Moja domovina svih izvođača i publike. Dvoranom se za to vrijeme prosuo raskošan buket crveno-bijelih plavih vrpci. Tijekom večeri doživljaj su upotpunjavali specijalni scenski efekti visokih bijelih prskalica i vatrenih plamenova, a naziv koncerta je po pjesmi Mate Bulića Domu mom. Želim i dalje da se to nastavi, taj jedan kontinuitet te domoljubne, to domoljubnog žanra, da se nađe u toj jednoj glazbenoj sceni i taj jedan kutak za te izvođače. Tko će pjevati kad, nebitno. Bitno je ovako da se događa, da bude jedna atmosfera, da bude jedna snaga, da je jedna homogena emocija, da svi ljudi zajedno pjevaju, da se vesele, i to je to. To je to što nešto nama posebno izvođačima daje jednu snagu. Ja sam sad malo pogledao, to je mene fasciniralo, taj ambijent, ta jedna
dišu kao jedan, pjevaju. Znači, svi ti ljudi koji su došli, došli su ono što se kaže na svoj račun. Laudato televizija najavljuje i već su prodaji karte za drugi megakoncert Domu Mom, koji će 30. studenoga ove godine biti u Zadru, dakle za svega 10 mjeseci, u dvorani Krešimira Ćosića na Višnjiku, čiji je kapacitet 10.000 posjetitelja. Nadam se da će mi glas bolje služiti u Zadru, pošto sam sad promukao već nakon prve tri pjesme. Organizator Laudato televizija želi da se koncerti Domu Mom održavaju u gradovima diljem Hrvatske. To će dodatno obogatiti, darovati i obradovati hrvatski narod, ovim koncertom potičući u svakom dijelu Lijepe naše domoljublje, molitvu i zahvalu za našu zemlju, zlatne ravnice, zelenoga gorja, sivih planina i plavoga mora, šireći ponos biti Hrvatom. Višenik super! I supruzi mojoj i djeci zaista hvala svim organizatorima na ovom spektakularnom događaju u lijepom našem Zagrebu. Svi izvođači, sve nas je fasciniralo. A poglavito mene osobno najviše, jer je strahovito veliki dio mladi ljudi bio, mladi obitelji, nije domoljublje jednostavno utišano, kak neki misle, već naprotiv. Mladi ljudi, mlade obitelji pokazali su koliko vole domoljubne pjesme i našu lijepu domovinu Hrvatsku. To je zalog za budućnost, znači oni nastavljaju tamo gdje smo mi 90. počele, a poglavito naši preci silni ti stoljeća.